kažem, evo ja mogu krenuti. Autohtona Hrvatska stranka prava poziva hrvatski narod na borbu za svoju slobodu. I zato je naša poruka da ovim izborima Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Mi imamo najveći PDV u svijetu, u Europskoj uniji. Imamo jedini blokade računa, žiro računa koje nema u svijetu, a kamoli u Europskoj uniji. Imamo najveći porez na dohodak u svijetu. Imamo da ljudi kopaju, pogotovo umirovljenici, po kantama za smeću traže za 50 lipa. Tako da smo mi jedinstvena država u svijetu gdje vlast je protiv svog hrvatskog naroda, gdje se proganjaju braniteljska populacija, gdje se promiče ne temelji Domovinskog rata, nego gdje se promiče oni koji su bili protiv Hrvatske i hrvatskog naroda 90. godina, koji su ubijali, palili po Hrvatskoj. Kao, na primjer, stranka ratnog zločinca Gorana Hadžića, koja se danas kandidira na ovim izborima za Europski parlament i ima priliku Srbija ući u Europski parlament, a nije u Europskoj uniji. Evo, to je danas pravo stanje Hrvatske, jer u svijetu ne postoji država gdje manjine mogu biti na izborima. Mogu biti samo preko stranaka, njihovih stranaka, ili francuskih stranaka, njemačkih stranaka, poljskih stranaka, mađarskih stranaka, ali ne da manjina bude posebno, zasebno i da onda još vlada kao što to vlada u Hrvatskoj. I onda provokativne poruke džambo plakatima na ćirilici, Zagreb na ćirilici, to je jedna provokacija. Tih isti, mi nismo protiv ni jedne manjine u Hrvatskoj, pa niti protiv srpske manjine, ali smo protiv onih koji prozivaju Hrvatsku na temeljima Drugog svjetskog rata i samo se pozivaju na Drugi svjetski rat, ne pozivaju se nikakvi Domovinski rat, za njih Domovinski rat ne postoji, i onda kažu Hrvatska je fašistička, genocidna, zločinačka i omalovažavaju Hrvatsku svijetu. Zašto niko ne omalovažava Austriju? Sada se ide u Bleiburg, Austriju ima ono ljetnikovac sa Hitlerom, sve možete sve u Hitleru kupiti. Zašto se Austrija ne omalovažava? Zašto, na primjer, se Njemačka ne omalovažava? Samo Hrvatska mora spaštati zbog Drugog svjetskog rata. Parlament da biste izašli iz Europske unije. A autohtona Hrvatska stranka prava je od samog početka bila protiv Europske unije i dan danas je protiv Europske unije. I mi bi se borili da se raspadne ta Europska unija i da Hrvatske više nema u Europske uniji. I mi smo, jer za nas Europska unija znači nova Jugoslavija ili nova onaj savez sa Peštom ili sa Bečom. Znači nikad nismo bili slobodni, uvijek smo bili nečije sluge. Kao što sad nam žele ukinuti kunu i uvesti euro. Ukidanjem kune Hrvatska gubi monetarni suverenitet. Ako nemamo monetarni suverenitet, nemamo ni države. O nama odlučuje Brisel. Znači Brisel je nama glavni grad, nije Zagreb glavni grad. Šta će nama Hrvatski sabor ako se sve odlučuje u Europskoj komisiji? Jer još jedna za birače važna činjenica koje nisu upoznati, a to je u Europskoj, kako se naši 12 zastupnika koji uđu u Europski parlament dobiće 14.770 eura, a u Europskom parlamentu se o ničemu ne odlučuje, nego se samo raspravlja. Europska komisija donosi zakone i ona o svemu odlučuje. A mi smo samo folklor na ovim izborima za Europsku uniju, kao borimo se za 12 zastupnika koji će ući u Europski parlament o kojem se ničemu ne odlučuje. No, hvala vam.